to ćemo, ja budim jedan, to slobodno se opusti, reci, reci šta je u toj boci. Uglavnom reka je čovjek da ima, da misli da ima 58% alkohola. Samo? Misli da ima 58% a, o, misli. alkohola, a smo skužili na dva guca da izaziva trenutno slijepilo. <laughs> e, Radija sam ti pedaline, ležaljke i aquapark. Kako izgleda jedan dan, znači zamisli si ono najjaču špicu u sezoni, ne. najjači dan gori sve. Ajme. Kako tvoj dan izgleda, kak se jedan head barman treba pripremiti za ok. takav dan? Sve. Kuriš, svaka kuća zna napraviti dobru rakiju. Da. Kuriš. Ovo, daj objasni ljudima šta je mescal. Eee, je Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu Tipsy podcasta. Danas je sa nama mladi barmen, velika nada hrvatske barmenske scene. Filipe, dobrodošao u Tipsy podcast. Pa, što smo Nema problema. Da nije tebe, ne bi se vode napija. <laughs> vidim da si svjež iz Meksika, bojica je svjež tu. bojica, ten, Au, mora Tetovažem, da te Majko, tetovirao sam se i to. E, dobro, dobro. E. ovoga vidim da donijesi nam i, i brlju, Doni ali meksičku pravo. brlju. Daj da malo samo za početak, reci šta ćemo, evo ćemo... e, budi mena, to ću se slobodno se opusti, Ajde. reci. Reci šta je u toj boci. Uglavnom rekao čovjek da ima, da misli da ima 58% alkohola. Samo? Misli da ima 58% a, o, mis... alkohola, a smo skužili na dva guca da izaziva trenutno slijepilo. <laughs> <laughs> stvar je prava. na znači, destilat, destilat kombinacija kombinacije, kombinacije sorti agave, spadini i baril. uh, -huh. uh područje Ohaka, neki, ajmo reći, 3500 metara nadmorske visine. Znači, uh, uh, kakav ekstrakt. Čisto pravo, ekstrakt, kažem ti. Wow, čovječ. Znači, trmnilo je. Uf. Dobro, hvala Bogu, nisam Ali zljel. na nos je šiba, znači, ovo je, Znači, nisam mogao vjerovati gdje smo došli. Ano. Znači, peglaš se, ideš iz grada u hake, voziš se ano, busom 20 minuta da dođeš do nekog brda. Aha. Znači, skupi lipo čovjek, u biti skupi čovjek nas devet, ukrca nas u pick -up. I onda se voziš još 15 minuta do brda i onda se tamo negdje u ispod neke lime, dvar. u, des, u dest, ono, skače, dvar, ko, dvar. skače kokoš preko kotla. Baba sprema roštilj, nema za parkacije. Dobra, doćemo do Meksika. Da, već kad si spomenuo ovoga, daj objasni vidimo šta je meskal. E, meskal. Meskal je, meskal je destilat iz agave, kad pričamo o razlici, kad pričamo o razlici tekile i meskala, u biti tekila je meskal koji je zaštićen sa, sa svojim zemljopisnim područjem i sa sortom agave koja se, uh -huh. koja se smije koristiti. Meskal ima puno veće slobode što se tiče same, samog načina obrada agave, same Uh, samih tipova, odnosno vrsti, vrsti uh -huh. agave, tako da znači same agave ima nekih 200, preko 200 vrsta. Znači bili smo, u, bili smo u destileriji, bili smo u destileriji koja u biti to je proizvodnja resilja isto destilat uh -huh. za agave, znači doslovno čovjek ne zna, jednostavno te vrste agave nisu zabilježene i unesene, znači dešavaju se križanje u poljima, uh -huh. to je sve slobodna proizvodnja, nije, nije tipska, nije planska, nisu nisu planske plantaže, biljke imaju, biljke imaju mjesta za, za znači, izvući sve estrakte iz zemlje. totalna Uglavnom, totalna divljina. Naš zemlja uglavnom vulkansko, vulkanskog, uh, vulkanskog tla, što se tiče oko ono područja grada te dok, dok u Haki nije, znači, tamo nema, nema nekog, nekog vulkanskog tla. Uglavnom crvenica je dosta, dosta mineralno tlo, na uh -huh. različit Kamenjano, ispunjava kristalima, to se ne, ne znam, ne znam da se odražava, po meni se, po meni se odražava u, pa, u tom u, samom spiritu. Da, u vinima je teroar Jako, jako važan i krucijalan. Jako bitan, ali mislim da je ovdje kod Agave, jer je tequila, kao tequila dosta čist proizvod. Ne. Blanko tekile su ono, inokstri mjeseca i to, to je to. Bez ikakvih primjesa baću i tako dalje. No, prije nego se mi zalaufamo, reci ti nama uh, kako je tvoje putovanje u ovaj svijet zapravo krenuo? Uh, putovanje, zapravo prvi posao, prvi posao koji sam ikad radio u životu ti je bio, ne znam koji sam bio razredan, koliko mogu imati, 14-15 godina. Uh -huh. uh, radio sam ti pedaline, ležaljke i akvapark. Znači na glavnoj plaži u Biogradu, plaža Soline. Moraš ne ide krenuti. Sve radiš, znači pedalina, ležaj kakva, park šest sati ujutro, mora biti sve spremno, čisto oprano Aj. i to ti je to. Plaća dvije, dvije i po ako bude posla i naviše. Čekaj, a bi znači, mogu biti naslov ovog podcasta od pedaline do vrhovskog barbe. Ne? A može, može biti od pedaline. <laughs> ajde, dobro, ajde, i? Ovaj... Ja smo ti, ne znam se sićaš kakva je to sezona, uglavnom bila jedna kišna sezona skroz. Znači, ono, svaki drugi, treći dan pada ti kiša, ono, i dičeš ćeš nego u kafić, jel? gori, ono, tamo, i sad uvijek, ono, priča sa konobarima, tamo, jeviga ga, ono, naš, u crnim majcama su, da, da, da. pa je lipo, pa ima i žena, pa ima svega, lijepo je. Ja tamo, tamo, ja govorim, mene želja, hoću raditi u tom kafiću, ono, i na kraju ti završim dva kafića dalje. A, okej. Okay, okay. Neki, bila je neka šema, trija sam radit na, što je ono dolazilo? A ka neki bazeni sa onim autićima za dicu ka plutaju nešto, nema uh -huh. ovamo tamo i tu prvi sedmog ga ispušim posa, znači nemam nema posa, prvi sedmog hoću radit, ona došao doša tamo na razgovor za posao, rekao, je, ne, ja ti imam svoje radnike, kaže. I dođem te onda u kafe bar mali bu na solinama. tamo sam radio oko četiri ili pet sezona. I ovaj, tamo sam ono krenija učit, mislim to tamo Tamo su stvari, kokteli izbili, ne, znači nema tu recepture, nema ničega, gađaš boju i gađaš to to. boju i to je to, Da, Da, dobro, kada blanka čašaš... Bl normalna stvar, sve je marikanke, sve samo vrati nazad i, i, i to je to, ono, nikako, ničega. Ali je radilo je, vi ga kužeš, to je od ovoj, <coughs> sezona. Ah, pardon. Ja sam ti tu, tu jednu sezonu sam ti poša odlučio sam, nema ide. U biti tu sam u priči bio sa, ne znam znaš babu, Josipa Mikulića. Mm -mm. A do on je sad predavač kod Beloga znaš. Mm -hmm. Tomislav Biloš. Znači on je predavač sad kod Tomislav Biloša već duže u školi. Vamo tamo tad je radio u Poka lokadi di, ja radim sada litnje sezone. Mm -hmm. Ja bi gleda njega, vamo tamo što, gore ja dođu u školu, došao u školu i tu samo reći ono baš prve Prvo vam reći ozbiljne korake, ozbiljne, ozbiljne temelje su ovaj, tu sam se baš, baš, zaljubio taj posao. Baš je škola za barmena. Škola za barmena, tako. Udruga barmena bel. Mm -hmm. I posle toga, znači, taj Malibu, pa je bilo nešto ono, i onda sam ti pošao na Raise the Bar. Uh-huh. Znači, to je bila, no je ne neko, s godinama sam nikakav, 19. Napisao se 2019. Pri, L2, 19. Ne. Uh, to je tamo jedna godina kad je korona bila, odradio, iduća, iduća ja. sam tad radija, odradija sam ti bija, znači, u, znači, Raise the Bar. To je bilo baš, baš fantastično iskustvo rade ljudi i ljudi posao, ono, kapa doli. uh, -huh. uh znači raise bar i tu sam treba da bi završio školu, trebaš imati mjesec dana prakse di, znači u lokalima sa kojima su oni povezani i tu sam ti išao raditi u El Toro na uh -huh. Isto tamo mi je bilo ono vrhunski, nema. Znači, vrhunski restoran i tu smo tamo e, kolega Šime Čurković isto krenuli neku priču s koktelima, vamo tamo, tamo se nešto zaigrali, tu korona. Znači, dan prije, dan prije potresa sam spakirao stvari i pošao u Biograd. Sutra je gledao do potresu, u yeah. Zagreb. I ovaj... Kako priče iz A, tu sam ti ovaj... Po Poslije toga sam zapravo naučio koliko mi je, koliko mi je lako raditi u šanku. Uh -huh. Znači, imao ja sam ti... Na, to je bila, nemam pojma koji dan ja govorim, govorim, zovim kolegu, me vraćam se u Biograd, ali zatvorim nam je restoran, nema što stari, neću ima za preživiti, sam u Zagrebu, sutar radi i one kavez na, <laughs> da, na prozoru, da, da. kako neću tu biti. I lagano, doli govorim, ono što s na škveru. Ja govorim noću, lipo poda na škveru i odradio sam to mi je bila prva sezona, nakon pet da sam ti radija, da nisam radio u Gosti znači, sve sam moguće, makar način, ja ono bijat totalno bio razočaran u sve živo situaciju, ono evo tamo se zaigra do škola, da, da, jedna da. druga, evo ide pravi posadaš i onda te, ja te samo prisić. Evo. A sam na škveru naučio što je težak posao. Jesi, ja. Tako je, tako da je sada šank mila majka. Znači fino si ovaj, eskalirao. Eskalirao sam sve. Ja poslije sam ti se ovaj, što je to bilo na škveru, onda sam, onda sam počeo u Poka Loka, tu smo ja i ja i kolega Mikulić radili jednu sezonu skupa i poslije sam priju sam i sad sapeglan, sa peglan, sad sam head To je si head barman. Da. Još uvijek stamo sezonski, a preko... Sezonski, a preko, preko zime, u biti prošlu, nakon prošle, ovaj, prošle zime. Prošlu zimu sam odradio u kafe baru u, u Biogradu, na kave, tap, tap, tap. Legalec. Ono, nedilja šesta, sedamsta komada, tri mise i to. <laughs> <laughs> I ovaj... Ja sam došao u esplanadu kod gospodina Vjenca Slava Madića. Već stražio sam svakako mjesto gdje ću, gdje ću imati lipo mentorstvo i mjesto koje radi na vrhunskoj razini. Esplanada vam se činila ko vam reći najbolja, najbolja opcija trenutno. E, me... I s tim sam znači sve, sve što sam očekivao dobio sam doslovno, doslovno priko toga. Tu je, to je dobro je spomenuo, znači pročitao sam u tvom CV-u koji da se malo Skoro cv ovoga... Pripre... Da, da, da. Kaže da si zaljubljenik u ugostiteljsku djelatnost u cijelosti, a želite surađivati sa najboljima u ovoj industriji. Ja mislim da je to brutalan cilj, za, pogotovo za mlade ljude. Trenutno ti kad imaš 20 godina, mislim da ti je bitnije da imaš top mentora, nego da imaš ne znam kako plaću. Znači nemate i nemate ti bolje, bolje stvari, a nemate bolje stvari. I to je svaka ti čast za to to ti je ono, ko je tebi zapravo, kako bi to rekao, dugoročni cilj? u tvojoj karijeri? Gdje se vidiš da mislim, kliče je pitanja ali gdje se um, vidiš za Ne znam, to su mi najgore i najteža pitanja. a znači, ja ti je... Pa zato smo misli. <laughs> ja ti o, o sutra, znači, ne znam dić, u biti znam sutra, ja mislim ću ići, ali ovaj... Znači, ono reči nešto, kritično. preksor, ne, preksor, isto ima neke obaveze. Slobodno, dva dana slobodna, kao. <laughs> <laughs> dugoročno, dugoročno, mislim, tu smo već rekli, hoću raditi s najboljom, mislim, s najboljima. Teško je kad neko napitate koji je najbolji vamo tamo, bitno da. je da, da, da si ti najbolja verzija sebe u tom poslu, ili Niš, e. ništa, drugo. ništa drugo. Ugostiteljstvo, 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 to je to. Bravo, bravo. Da. No, ali bilo koji ti, bilo, bilo sve, bilo što, ono, znači, kuš mi je, znači, masu stvari sam još za koje nisam nisam ne očekivao da ću dobiti, ne znam, tog, jel to radiš sa, sa vrhunskim kuvarima, radiš sa vrhunskim slastičarima, š, ja bi više, vis, ono, u vremenu kad nema, kad sam riješio, ja pripremio, ajmo čako slatko ga doli u kužinu, idem vidjeti što on radi, naš, aj kušaj ovo, aj kušaj ono, ovo sam ti, na, a kako se napravi ono, od čega je pjena, naš, to je stvari, onda sve, sve skupa stapaš u jednu. Krenuš kao opća stvari. Pa mislim ne. da je to i, i to je bazna stvar u koktelima. Znači, ja gorko, slatko, gorko, slatko, kiselo. slatko, slatko kiselo, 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 metode rada, mm. metode obrade, da. ne znam pojma, sastojci, kuriješ. Ne možeš, kako ćeš drugačije napraviti koktela ako nisi u tom nekom fazonu gdje moraš... Gdje moraš kušati, poznavati. Poznavat. Ne znam, evo sad, sad, isto što mi je bila situacija, idemo na... Sad ću ja pribaciti na Meksiku, ali smo ga tijeli poslije raditi, ne bi. Idemo na G-Shift Limantura, rade kolege, evo primjer, kolege Saša Navrašćaka radi, radi koktel za G-Shift u večer, još nema recepturu. Znači, niko nije imao recepturu do samog, do same pripreme, niko ništa nije ima planirano. Ta pamoć na neku pijacu tamo u, tamo u centar Meksika i šiba, ajde, kušaj ovo, kušaj ono, znači to je bilo ono, nas deset prolazi, a doslovno smo naučili naučili smo ti prijevod što je ovo i možemo li kušati. Aha, na, na španjolski i onda što je ovo, možemo li kušati i onda uzmeš i, i ideš. I redom, tako, kupi vamo tamo i posli kroz, kroz pripremu ti složiš ono piće dostojno, dostojno tog bara koji je ono svjetski prihvaćen. Da, ludo je. Ono, znači kroz doslovno samu tu igru, kao ono što bude na tim na, na ti nekim natjecanjima, na nečemu vamo tamo ti mystery boksovi, nemam pojma, to, to je zapravo stvarnost, jel to nije ono naš... Da, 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 Znači, ako imaš tu vještinu da stvoriš nešto taj dan iz, znači, doslovno od pijace do tekućine, mm. onda imaš vještinu da dugoročno slaviš, ne znam, sa gotovim proizvodima, s nečin, ono što je... Znači, doslovno je moraš imat, zapravo moraš imat veliko znanje, ali moraš biti jebeno kreativan. Da, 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 kreativa, kreativa, kreativa. Da, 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 da. da. I kako ti... Dobro, doćemo, kažem, ćemo do Meksika, ali me Dobro. zanima na koji način, sad ti dobio zadatak recimo, koliko hoće pet standardnih koktela i tri tvoja signature. Znači na koji način, koji je tvoj postupak kojim se vodiš, na koji ćeš napraviti ta tri koktela? Znači uvijek, zami, kamo reći, zamišljam, uh, situaciju tog bara dok radi. Znači mm -hmm. no, ti sa, ti sa svime kad si ušao u prazan bar, kad vidiš sve, kad vidiš reći njihov koncept, ako ulaziš u restoran da moraš prova hranu. Uh -huh. e, znači ti to piće jednostavno zamišljaš, ti, ti zamisliš stol kako sidi, pije tu ta određena pića uz tu hranu ili nemam pojma, doslovno zamišljaš. Ne možeš uh -huh. svaki lokal ući sa istim pićima, niti možeš, ne znam, danas primjera bi mi zadatak ući u, ući u jedan zagrebački bistro sa karton koktela koja mora biti jednostavna, 10 pića je tu ili uh -huh. 11, 3 su moja, ovo ostalo su klasici. Uh -huh. Sada kako odabrati 7 ono, klasika od ne znam, od 10.000 nečega što postoji u svijetu kužeš. Uh -huh. To treba biti smisleno nekako, znači ne? moraš pogoditi sve grupe ljudi koje će tražiti nešto, znači moraš imati sve okusne profile, gorko, slatko, kiselo, ljuto, slano, ali? Uh -huh. moraš imati različite izvedbe pića, znači ako su spirit forward moraš imati to, moraš imati nešto dugo osvježavajuće, moraš imati nešto, tamo reći kremasto Afrika neki ajmo uh -huh. reći saur ili tako nešto. Da, da, da. Koliš. Bravo. I to je tako tim Tako da, voliš, reći, je... tim, tim samo reći vodin, uvijek postoje ostupanja, uvijek bižiš, mičeš se od nečega. Što se tiče izrade svojih koktela, to je ono... Od krećeš kad radiš signature koktela? Ajme, ne znam. Koja je, znači, ono, ne, man, pojemo, Prvo se to staviš u glavu, gle radim ovaj pitch bar, tu od prvog šestog je vruće, dolazi puno ljudi. To će ići do stvari, stvar, ćeš neki tip long, long neći, o, Može ići saur, može ići ovo, može ići ono, ovis kakve su kombinacije okusa što hoćeš dobiti. Ali općenito kad sla, ka slažem signature pića, ono imaš te neke vodilje, ano, kao će biti baza džino, će biti vodka, će biti nemam pojma, pa ideš na neke, ne znam, okusne profile što će biti, ali u nekom pravilu nema pravila. Znači ono, a Sve ti... može i onda kreneš u, ti kreneš u najjednostavniju stvar, kreneš u piće tipa uh, spirit bitter i, i, soda. I ti se ono izgubiš, odeš na, na skroz treću različitu stranu i ako se dobre sreće, ono baš, baš dobre doćeš do dobro pića. Da, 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 da. Ok, ne. jesi žedan, znači ja, ja bi sad malo na rum prešao, ovo je fenomenalno. A pošto je um, ovaj mezcal tu, Raritet doslovno došao ko Brljica. Daćemo mu e, malo meskala. Eh? Izvoli, daćemo ćemo kik malo ovom rumu iz Paname. Koji je baš pinjak, ali ovo ti je konjak barrel finish. U zadnjem godinu dana je završeno konjak bač. Tako da je fino je izbalansiran, ispeglan rekao bi da ga je ta, ta bača baš ono zaokružila. Ali dobro, ovoga, znaš šta sam te htio pitati još? Da ja smo već kod, doslovno kod posla. Kako izgleda jedan dan, znači zamisli si ono najjaču špicu u sezoni, ne. najjači dan gori sve. Ajme. Kako tvoj dan izgleda, kak se jedan head barman treba pripremiti za o, takav dan? Hoćeš da dan počne u, Hoćeš da dan počne kad zatvorim sinoć ili da počne kad dođe na posao? Ajmo, aj, ajmo od sinoć. Od sinoć. Ajmo, od sinoć. Znači odradili smo najbolju svijetu na smitu, izrokali smo sve živo. Ja sam ja sa ekipom. Uh -huh. Znači obavezno, nema odlaska, znači moraš popiti jednu pivu, jednu pivu, moraš sisti riješiti sve što je bilo, dati upute, dati, ne znam, dati kritike, dati pohvala. Okay. Znači, ono, tim mora biti, tim mora biti tu, mora biti sve čisto, čisto i jasno. Uh -huh. Ona se može i zarundati, ali može se ostati na tri gajbe na i Boci Pelinkovca, nebitno. <laughs> Onda mazneš nešto po isti daš leći. Uh -huh. Budiš se sutra ono oko neke pristojne ure, osim ako je baš baš pica sezone, onda znam znano sta do 6 sati ujutro budan, lipo sidne na biciklu, odem u, odem u, obale na kavu, popijem kavu, onda odem do pokaloka, popijem kavu in koga ima i onda idem leći u 10 sati ujutro. Super. Zaspeš do tri ure, Aha. zaspeš do tri ure, pojedeš nešto brzinski i onda ideš dole. Ja dolaziš dole, onda trebaš a trebaš biti ozbiljan, ili ka? Uh -huh. Kao ono ozbiljan. Ja, da li... uletiš, ja uletiš unutra, lagana priprema. U biti izbaciš, još imaš ljudi do, još imaš ljudi koji su na popodnevnim kavicama, koktelima u ono, onda ti ide naša gluva ura. E, napravi se Negroni time za ekipu. Znači oko 7 sa 6, 7, nema nikoga, tap, zamišlja se Negroni za svakoga, sidi se lipo uz Negroni, tap, ning. Znači ono, gledaš more, brate, piješ Negroni, što treba više u životu. Da, da. I, ovaj, I onda ide priprema. Znači priprema, ono, tvrda, znači, punjenje, sve, oča, sve, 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 punjenje svega živog, jer ne, znači, doslovno punjenje, punjenje stanice ne mogu i ne stigne napraviti nakon, nakon sinoć sinoći, to se sve radi u, u tom kratkom vremenu. Uh -huh. To ono, bude baš spektakl. Onda ti, a što mi je, kao, no, imam neke svoje glupe rituale, ono, ne znam, dođem sidne na, Sidenti na zidička, nema nikoga, na, znači 8-9 uri tamo, prije nego što treba krenuti, cigare, energetično piće, čaša vode, tap. Sidiš, gledaš, ljudi prolaze, oni šetne sladoledari, tako zvani. Kad oni prođu, onda ti kriče večer. Znači, ušao uša si u šank, napravio onda opet ide, moraš nazdraviti sa ciljnim šankom, tako zvani briefing. E, motivacija svega živog, jer ono, da, da odradite večer, trebaš bi baš vojnik, ono, do, do tvrdi nema... Koliko je, koliko taj bar prima ljudi? A, uh, sidećih mista, šta je znam, koliko je to. A ne znam, neki za najjače koncerte primimo, primimo 800 ljudi, ali to ti je sve stajanje, visoki stolovi to. a nekih, kao ja reći, 300, 300 sidećih mista, ne no, pojim, I koliki tim, ljudi, broja, tim ljudi imaš? Uh, za najjači koncert, to ti je postao 25 ljudi, sve skupa. 25 ljudi. Da. A kad je 300 ljudi, kad baš kad to... 300 ljudi uh, da ti raditi, više kafe, škafe, raditi dva, još dva na izbacivanjima, barman, barbek, voditelj, 5-6 ljudi radi šanki, imaš... Bi pet, šest ljudi šank, ako ne radi drugi šank koji se otvara povremeno na ono, za, za, jače večer, uh -huh. petak, subota i koncerti. Uh, i vanjskih, vam ja reći, pet. neka normalna večer, je ja reći, Četiri, pet ćemo odraditi, devet, deset ljudi, ono, Neka normalna večera u i, i Mislim, nema pravila uvijek. I koliko tu koktele izbacite? Nika broja nisam. Znači, nikad broja nisam. Sveta, znači, ja. Ne, pojma stari. Ali puno, a? Puno. Preko nekoliko. Preko nekoliko? Ne. Da je <laughs> brutalan broj! <laughs> a koji ti je, od, ono, sad, u tvojoj mladoj karijeri, koji ti je koktel, ono, baš... Naj, najdraži. Negroni, brate. Negroni, Negroni, to je ja. to, mada. Sa twistovima ili originalima? Ma, daj mi Negroni, pitaj me puno, to je to. To ti je baš ono. Mada. Možemo minjati džin, možemo minjati vermute, ono što mi je, ja, jel? Znači, na sastavi najbolji džin i najbolji vermut, bit će najbolji Negroni, jel? Ja, da, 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 Ali, ovaj, da. Stoji. Volim sve piti, znači, ono, ne znam, ja, no, što mi je bila jedina stvar, što nisam, ovaj, što nisam mogao niti isti, niti piti kunkvat, Znači, na nekom rođendanu kroz, kroz uh -huh. osnovnu školu sam se otrovao od... Dobija hipervitaminozu, ja cilu teglo, no, znači, da smiješ po isti jedan ili dva. Ne? Super si su to da, e, ali sad sam počeo i kunkvat isti i baš mi je dobar. dobro. Dobro, ja. Da. Dobro. A sa kojom cugom ti ne daže raditi tu, mislim, na... Spiritu, na spirite. Sve, mogu sa svime sve raditi. A šta ti ono kad daju bocu, jel, ti ono, dobar si onda sam sa sobom, znaš da ćeš nešto brutalno napraviti to. Ne, kao ono da mi da bocu nečega što mi, s čim bilo najlakše raditi. Mislim, s vodka će biti najlakše raditi ono što A dobro, se tiče. Dobro, vodka je najneutralnija. Najneutralnija, onda oko nje možeš slagati što god hoćeš. Ne onda, znam, boli, boli, radi, boli radi sa džinom, obožavam radi s tekilom sada. Uh -huh. Znači, te kila mi je bila ono kategorija, ne, meni ne svaćena, zna sam ono, tek se nedavno počele pojavljivati, tamo ono reći prave stvari kod nas. U rum sam isto postao zaljubljenik sam od kad sam probao ono baš prave stvari isto. Viski je, viski je uvijek viski. Da. Ne znam. Konjac, sa svime, volim sa svime radi, samo se treba znat prilagodit pravo ono srž, jel? Uh -huh. Kako radi oko toga. Ok, znači sad kad smo te bolje upoznali, sad možemo na tvoju priču života koja se zove Meksiko. Meksiko, ne? Znači, bio si prije koliko? Kad smo bili, kad sam došao? Prije 5-6 dana smo se vratili. A bio si tamo dva tjedna? Bili smo dva tjedna. Bili I sedamna... si u... 17 dana s, leto, s letovima. I išli si u svrhu popiti na 100 litara tequila. Tako je, na 100 litara tequila, na 120 različitih etiketa, agave desilata, sotola, svega živog. Dobro, daj nam malo dočare, kako je to bilo? čarande. Ka kad ste ovoga sleteli kako to, je sve... To kad... je kad sletiš, ne znaš gdje si. Prvo izašao si na onaj kolodvor, ja gledaš, gledaš kako ljudi, ono, ši, kao se zabija na autobusu u auto i ovaj uopće znači, ga nije osjetio, ono ide dalje. Svi su ti taksi iskitani do boli, znači ono, prave pravila u vožnji nema. No, ne znam, imaš ulicu u Mexico City, kao ono, naših pet traka, mu reći, uopće nije obilježena. Ono, je, ono se kamion, kamion, konj, bicikla, auto, ono, <laughs> križaju se. Ono. da, Stojiš, da... Ne znam da to smete. Mislim, ima priča masa ono, 15 dana dok još se akumuliraju informacije, dok ti skužiš što je bilo. Ali dobro, šta, došli si vi, u koji ste grad sletili? Išli smo, sletili smo prvo u Mexico City, poslije, poslije smo išli za provoz za Guadalajaru. Znači, obašli smo u Mexico City, u Guadalajaru, uh, u u Haku, još vezano neka tu sela su bila, ono, znači, mm -hmm. koji, kod da si upao u neki, ne znam, Pančevo. Pančevo. Nemam pojma, nije bi. Ok. Samo no, pali onaj, kako se zva onaj što je vozija autobus onome filmu. Gdje onaj, onaj svira ono toink toink. Nemam pojma. Ja ne osim. Mislio sam da neka pora pa... Srpski mi... film nek. Nam. Pa je bilo... A ko to tu... K'o eh, to tamo peva, doslovno doslov, doslov, kada, kada ideš tim putom ono, ono, kroz neko selo i hotel ti se zove hotel u <laughs> tom selu, znači dakle, nema Okej, okay, ali e, sad mi reci kad si vidio sve, kad si prošao tih 15 destilerija, kako se radi tequila? E, tekila, znači prva i osnovna stvar to je, to treba biti na čisto poštovanje prvabiljci agave, znači nikakve, nikakve ekstra stvari, nikakvi aditivi, nikakve, nikakve nemam pojma, komplikacije oko toga. Agava je znači, čisti biljni proizvod, utjecaj, utjecaj, zemlje, sunca, vode, vode i čovjeka koji obrađuje. Znači, uh -huh. ono doslovno, prika, vrlo lako, vrlo jednostavno možemo usporediti s našim grožđem, nemam pojma, koje je nama, koje je nama svetinja. Tako je njima agava svetinja. Znači sve je u agavi, sve je u smislu agave. Ljudi to tamo žive, ljudi to tamo rade i mm -hmm. tot je to. Dobro, znači, znači agave. Nek... To je to. Agava mora biti takva kakva je, mora biti i onda mora biti čovjek sposoban i spreman raditi s njom na pravi način. Treba znati kad je kad je zrila, treba je, treba poznavati polje, treba poznavati sve, treba poznati obradu agave, onda poslije treba poznavati cijeli proces uh, gnječenja, fermentacije, destilacije, Dakle, prvo se... Op opcionalno i odležavanje, jel? Da, da, da. Ali prvo se znači nakon što gospod je gospodin Himador posjeće, ide u kamione, ide u destileriju, Kamion, destilerija, onda ide... Onda se sjeće i onda ide fermentacija. Prvo ide, prvo ide kukanje agave, znači agava nema oslobođene, oslobođene, ne, nema jednostavne oslobođene šećere. Prvo ide kuhanje, može biti, postoji nekoliko načina, ali Jedan od načina je da, znači imaš veliku ka kako bi to rekao? na ali kako da su ušao u neču garažu doslovno A. i tamo se slažu agave jedna na drugu, peć treba biti potpuna, onda ide hermetičko zatvaranje sa svih strana i kuhanje ovisi kako ko neko duže, neko kraće, to može ići do 48 sati. Uh -huh. S tim da, s tim da uh, znači, samo znači zadnjih, neki znaju, zadnjih uh, desetak sati doslovno otvoriti, Otvoriti tu peć, znači samo pustiti zrak da izađe para. Znači, samo zadržavati tu toplu paru, ne grijati dodatno. Da, da, da. A, onda imaš autoklave, to su ti veliki... Izgleda kao velika cisterna, otvore se vrata, tu se isto tako nakrcoje gave. To je, ja reći, brži postupak. Ne... Mislim, ne nužno i... i najbolji. Ne nužno i najbolji. Ne nužno i najbolji, ali se i dalje s njim može doći do do tekele jako, jako velike kvalitete. Da li Autoklej vrijedi za samo veće destilerije ili... E, za samo veće destilerije, to, to je ono veliki ulog koji je došao do business. nekog business. Također ti rade, ne znam, bili smo u Losavu, da u su radili isto tako blend dva različita tipa kuhanja. Uh -huh. okay. Znači kuha jedno, kuha je drugo a onda poslije skupa, skupa fermentirano. Jasno. I onda ide fermentacija. Tako, ide fermentacija, otvoreni naš veliki tankovi, ne, neke destilerije su imale drvene tankove, što ne, do, ne utječe dodatno na, na neki okus. Uglavnom su to inox tankovi veliki. Uh -huh. U njima oni se napune, fermentacija, destilacija. Imate neke tekile isto što, što rade na pit, ali znači pa no, kuhanje, kuhanje u zemlji, znači pravi tradicionalni Aha, okay, okay način okay. izrade meskale ili neki, da, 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 neki u biti to, to, je kaj priča o meskalima, te kile su sad nas sve na ili brikoven ili da, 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 a meskale koliko tri dana bude pokrivene, ali tako? A kako, ko, kako, kako, a, kako, kako. Da. Ako hoćeš ono ostaje duže s tim dimom, znači ono meskale izrazitog, izrazitog dima. Što me, što me, ali, Uh, naj, najviše imamo reći o već što mi je otvorilo oči. Uh, znaš, svi tim, kad god ide priča o meskalu, što je meskal? Meskal je dimljena tequila, ono, znaš, da. Ono neki laički nešto nije. Znači, baš nije. Mislim, znači, najmanje, najmanje, čega smo osjetili, osjetili u meskalima raznih tipova, provali smo, ne znam, 70 etiketa meskala dim. Uh -huh. Znači, sve ostale, sve ostale moguće stvari što se mogu osjetiti, se osjete. Znači onda osnovno vadi, ti, vadi, uh, vadi meskal, ti, ti na meskalu osjetiš banana. Znači odmah prvo i jedino što se, što se odražuje u tome je banana. Sad to smo bili u salon da agave, znači ženska drži, ženska imati salon da agave, 500 različita etiketa, te isti room i edukacije. Znači, prima grupe, ta prolaze, ne. ono, svega živog ima. Uh, Znači, ja, znači banana, tu ja gore ili on no, blizu neki kaže da je ono, znači, rubni dio, nešto prešumski imamo tamo, tu ima dosta banana i to se ono, odražava. I Mexiči, to se, održava, to se odražava, To znači čisto, čisto, čisto. Znači nema, zatvori oči, to je to ono, kora banane, banane, to je to. <laughs> znači ono, doslovno to. Pili smo ti, a što me isto iznena? zna, to je Electric Daisy. Ne. Da si čuja za ne, kazu u uh, Electric Bitter, i to nemam pojma. Ne Uglavno Uglavnom Electric Days i Mačuhica. Mačuhica to pojedeš, to uh -huh. pođu u ruca probati, to te odima. Uh -huh. uh, znači Mačuhica pojedeš je doslovno kod da si pojedeš električni jegulj. Znači svugdje ti trnci, ono ele električno, ne znam, da, ne, da, da. ne možeš opisati dok ne probaš nekome električni okus, ono ne znam. Sad pijemo na uh, vale žena sotole ovo ono i probamo jedan so, so u biti desti, destilat od biljke sotole koji se uzgaja u Chihuahua uh u, u sjevernom dijelu meksika isto jako zanimljiva spirit kategorija koja bi mogla vaga na kredit svidjeti uh, znači ja osje, mirišem ja gorem Electric Daisy gore ona da ima ih okolo ozbiljno da da ima ih okolo i što smo? A ta ženska ti imati, ti sistem. Uh, znači, mjesec dana ti pije destilat, uh, destilat jedne vrste uh, jedne vrste, znači ili, ili, jaga ide, ili pije meskali, ili pije soto, ili pije tekile. Znači po mjesec dana i različite etikete, vrti kuše, ono ženska je znači, ono, raspolaganje informacijama. Znači kad sam došao kod nje, stao ono, sam, sad ništa ne zna, znači, namoća. Znači imaš, kada imaš neki halucinogorni kaktus, zove se pejote. Mm -hmm. I znači ženska govori ka, od svih meskalaka najsretnije se osjećam dok, dok pijem ovaj koji, a znači ono to je polja gava i ok, svuda tamo okolo ima tih pejote, a navodno, ali kaže najsretnije se osjeća dok pijem to. Znači ono doslovno koji može, znači koji može utjecaj okoliša preuzeti, a i prenet, to se sve može prenijeti na krajnji proizvod, jel? Pa da, a pa mislim da se vratim samo na, na vino, to je u uh, grožđu taj teroarijer. To je to, to osjetiš teroar, osjetiš uh, sve, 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 To je jednostavno taj dio koji, ne, ne možeš ti to pekat. Nema fejka, nema fejka. Znači, možeš ti dodavati što god hoćeš, ali to sve može osjetiti. Ali, znaš šta, mislim, gledaj. Realno, uh, ljudi ovdje u Hrvatskoj i općenito na Balkanu nisu neki fanovi tekile. Na, a to sve možemo zahvaliti nekim proizvodima koje su se glede, to je dugi niz, niz godina rada na tome, realno. I misli, teško je bilo uopće imati to na našem tržištu, Jer ne znam, Amerika drži se 70% posto ga, desilata od agave i Ameriku To je toliko traženo, a toliko je teško proizvesti velike količine pravog proizvoda da bi dolazilo još do nas. Ma ne, sve jasno ali a je bila dostupna tequila koja je bila očena, koja ni ne da. može biti tequila zapravo. E, I gdje su se svi ljudi koji su bili i na Paxu i ovdje i ondje, koji... koji bez, su, piste, ali, razbija sam zapravo... se, razbija sam se od nje na, na ekskurziji, razbija sam se od nje, ne znam, u Poka Loka, -ok, razbiti se opet od nje bez problema, ali da, da će uživati u tom proizvodu, neću. Tako je. Naš. I, to je, I to je bio problem, i krilo se degustirali, nikad u... Nema, to ide. Mi kad smo bili u Oksfordu, na Vinskom sajmu, ušli smo u taj bar, e, bili su ta dva barmena koji su, ono, nisu zalutili na sajmu, nek su došli, malo do, ono probati do. i to. I upoznali se s nama i onda smo išli kasnije s njima kao ono na piće, dva, tri. I sad ti piješ, ne znam, ili piješ Guinness, ili piješ neki koktel, ali stari, to se, jer oni nemaju rakiju, znači to se sjeća sa kilo, ali to se sjeća Patron Silver, da, da, da. Don Julio i takve neke ono stvari koje su kod nas, ovo je preskupo, im je li. ono, tako da, znaš, nema, nema, te kulture, ali drugačije, jer ovdje je rakija, kao rakija je naš proizvod, kužiš, to, baš to mi gled, je baš to smo krenuli, u biti to smo pričali prije nego što je podcast <laughs> i ti, i ti ja bi se stvarno vratili na tu temu. Uh, Znači kad vidiš, kad vidiš ljude tamo kako to žive, kako to cijene, kako to poštuju uh -huh. i cijeli svijet je pripoznat taj njihov trud i rad. Znači mi ovdje imamo sve. Znači imamo mrtvu tu gastronomiju koja je najbolja, jedna od najbolje na svijetu. Imamo proizvoda, znači kakvi god oćeš, znači imamo sunce, more, imamo sve živo, da. imamo voća, imamo, imamo znanje o destiliranju na kraju krajeva. Uh -huh. Svaka kuća zna napraviti dobru rakiju. Da. Kužiš. I sad ne znam, Jel snimljeno ovo kad smo pričali o, o ekipu kipu gospe u El Galje. Ne. Ne, e, sad ću to opet ispričat. E, znači El Galje bar u Guadalajari, 21. bar, 21. bar Sjeverne Amerike, radimo g shift tamo, bla bla bla. Znači dolazimo na, g shift i govori, sve smo na, odradili briefing u 6, ne znam, u 7 trebamo početi i u 7 Cilo osoblje se skupi oko bara, iznad bara, iznad bara ti je kip gospe. Znači, kameni, njega ti se, znači, kaže, kaže vlasnik, taj opet ću ponovi što je, znači, čovjek je došao iz Švedske, čovjek je došao iz Švedske na mjesec dana u Meksiko, na kraju je ostao 5 godina, no, to sam i rekao, no, da, bi, da smo ostali još 5 dana, ostao bi vjerojatno 40 godina koliko je bilo dobro. I, ovaj, i znači, polivaju svaku večer sa drugim destilatom. To je El Gallo ima, znači, ne znam, 70, 50 etiketa različitih eh, tipo, tipa, ne znam, meskala, sotola, Tequila, svega. Mm. I uvijek druga tekila, drugi meskal ili nešto. Kaže, zajebano je ako eh, se polije rumon, onda večer bude ono tvrda i viski, da ne voli baš viskika. I dodali smo ti viće taj, taj vlasnik, jeste donili šljivo, jeste donili šljivo. Kada vadi ovaj iz tu boca šljivovice, kaže moraš podli gospu, podli gospu i izgleda je paše šljivovica, večera je bila fantastična. To je. Znači šljiva je... Mliko, šljiva je to. I čovjek je očaran s tim proizvodom kužeš. On kaže no, ne znam, hoću to, hoću to imati, hoću s tim raditi kužeš, ali jednostavno ne, ne pružamo se vani kužeš s tim, a imamo svanj... sve. Nismo ni, ni, do granice došli. Da, do granice nismo došli. Da, među sobom ne možemo prodati. Da, i mene ne samo to, nego taj izvoz koji se događa, nisu naši najbolji proizvodi koji se izvoze. Da, to ti je to. To samo velike kompanije napraviti i onda ti se događa to da. da, možda ljudi i koji žele probati, na žalost, stvore lošu percepciju o tom proizvodu. To mi isto stvar bila, namo reći, meni, je, meni je jedan, od, jedan od, važnijih fokusa što se tiče svega svakog proizvoda, prošek. Znači, izašao sam, u biti već, da, sam bio, da, na jedno natjecanje sam izašao sa prošekom i sad smo radili, sad smo radili u odgalja koktel koji je, koji u sebi sadržava jednu određenu količinu prošeka. Ali ne prošeka onog lošeg industrijskog, nego prave stvari. Uh -huh. kad, znači, ti tom grođu pružiš onu zadnju, ono, zadnju kap znoja, kap krvi, kad mu daš to, je onda, imaš pravi proizvod. Zato se on, ono, ne znam, pija se u posebne prilike, na posebnim istima i, uh -huh. ne znam, ono, rodice dite, vadi se prošek, naš. Ili Božića, pa ćemo izvadi bocu prošek. Da, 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 da. Znači, I, no, njeguješ tu kulturu. Tako je, kulturu, njegujem sve što je, što je hrvatsko, što je iskreno, što je pravo, što je... U biti sve, cijelu industriju, sve, ali mislim da trebamo držati do sebe. Prvo trebaš cijeniti sebe da bi te cijenili drugi, jel? Yeah, što yeah. se kaže. Dobro si to, Što bi rekli španjolci. <laughs> dobro si to, precipirao. I sviđa mi se onda filozofija, prepostavljam da možemo na tebe čekivati svakakvih domaćih koktela. Tako je, tako, sa... tako A šta bi recimo napravio sa šljivovicom? Sa šljivovicom? Jel možeš iz glave neke koktele koji bi dobro išao s tim. Ajme, men. Trebam mi sad, treba ponjušiti, je prvo iz čaše malo priče, pričati Da si dođe malo... ideja. Da. Mislim, mogu sa ono bum, nešto, opeglat nešto, ali ako neko proba to poslije mene napraviti, ne svidimo se, onda bit biti u ovome. <laughs> Dobro, <kakva laughs> može Se, je... može se radi sa šljivovicom, kolega radi i sa kolegami, ne, ne znam, u držbom mini napravi je napravio fantastično piće sa Viljamovkom, sa, nešto se radi, sa rakijama se može raditi. To sve destilati, ljudi moji, Znači, ono koja je razlika? Samo je samo ono razlika, razlika sirovine i ali, poslije obrada svega živoga, ali to je destilat i s njim se može raditi i ne treba ga se bojati. Ono. Ne znam, isto, Beli je išao, Beli je osvoja natjecanje od, natjecanja od diplomatika, gdje di mu je baza gdje je travaricu, kužiš. Znači, ono stravaricu, koja se odlično komponirala koktel, to je domaći, to je domaći proizvod i s tim se može raditi. Znači, već ono dokazano baš se može izvući fantastični pića. Samo treba se malo potruditi, treba se malo potrudit, treba se, se angažirati. Da, a recimo, mi što se tiče neke tvoje edukacije, školovanja, osim ovog što si... Znači, osim, osim tih, osim, ško, osim, udruge Barmena Beli i Res the Bar, edukacije su ti svakodnevne, znači, ne, ne, znam kupovanja knjiga, čitanja o svemu i svačemu, gledanja, gledanja tvojih podcasta, ne znam. Hvala ti. E, ne, doslovno, doslovno svi, svi toko tebe je jedno, jedno veliko učilište, ali znači, di god kreneš ti ćeš, uh -huh. ti ćeš naučit nešto. I što je dobro kod, ajmo reći sada, u zadnje vrijeme na našoj, na našoj sceni, dosta je, dosta je tih događanja, dosta je masterklasova, uh -huh. dosta je dosta edukacija i svi su otvoreni za to. Ne trebaš više platiti nekome, ne znam, 200 eura da bi došao poslušati ne znam, uru i po vremena o, ne znam, viski u kojeg će on poslije tebi naplatiti. Da, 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 da. Tako da je sad vrata svugdje otvorena po tim školama i ne znam, na konferencijama, ovamo tamo i stvarno se može čuti lipi stvari, je. I misliš da je to, mislim, ja znam na svom primjeru da je edukacija ključna stvar, i pričali kako smo prije, kako prije toga, o, o, baš o, o toj temi. A reci mi sad, evo, neko mlađe od tebe želi se uputiti u te vode, a zapravo nema pojma. Šta bi mu ti savjetovao prvo da... Znači, prvo, prvo je osnovno bilo, bilo koju školu koja je, u, koja je, u, Hrvatskoj. Znači, sve su škole na razini, sve su škole na razini, sve su vrhunski stručnjaci koji imaju, znači, koji imaju znanje i poznanstva i ne znam, i barove uputit ćete poslije na mista di, di trebaš biti i učiti neke stvari. Znači, samo, treba samo krenuti ne možeš reći ja bi ti ja bit bar da ne napraviti ništa po tom pitanju, ne znam. Da, da. kao ono, ja bi ti ja bit ja oš mi ti pokazati. ja ću ti pokazati, radit ćeš uz mene, radit ćeš ko crnac, ko što ja radim i da. ondaš naučit stvar. Ali ako nećeš se žrtva, neš dobiti ništa. Da, i treba neke krenut, kao što si ti rekao, Sam kako ti krenuo je... od, od pranja suđa čovječa. Kažem mi. ti, od, od, ničega, nisam zna skini ručku s aparata prvi dan kad se počeo raditi i da bi sad došlo do, neke, do nekog levela koji je tebi... Ideš, mo, moraš biti bit lud za ovim poslom. Znači, prvo moraš biti luđak, onda moraš biti lud za ovim poslom. Uh -huh. Da bi mogao biti, da bi moga biti ovaj, tu i ne znam, ono, ide sajam u Berlinu i ja moram ići na taj sajam. Znači ja sam lud, ja moram ići na taj sajam i gotovo. Sidnem u autobus, vozim se 22 sata do Berlina, puknem guma u Zagrebu, 3 sata čekaš čovjeka da dođe za da znam, dugog sela, promijeni gumu na autobus. I nije ti žao niti jedne sekunde stajanja i čekanja kad si ti došao u tvornicu čokolade tamo. Kužiš, bija si i znaš što je. Da, da. Kužiš ljudi, ljudi poznanstva, znači ideš od štanda, od štanda tri dana ti je malo, ono, ne znam koliko bude, četiri izlagača, ali neće. Da, da, Tri dana, mislim da je tri dana. Tri dana. Ali je šov, da. Mislim, je dobro, nešta, Kojiš, dobro je tamo o... organizirana je su ogromne da, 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 I možeš stvarno naći svašta. I ideš, kažem, ono, to, to, je zakon, imaš, znači imaš priliku slušati, ne znam, te godine je Paradizo bio najbolji, najbolji u top 50-u. Čovjek iz Paradisa, drži, drži predavanje, ti slušaš čovjeka, kako on koji je sistem rada u njihovom baru, lokalu, ne znam ono, od... te e, inspirirate. Ja nisam imao vremena ići na te klasove. Ja sam A to bio je, izgubi, bio dan, izgubiš da. se. Ne, nisam, ne, ja sam išao tamo, mislim, išli smo prvi put, ali je bilo poslovno, tražili smo doslovno proizvod za ja sam hrvatsko smar. tržište. I znaš kako to izgleda, sastanak Sasnak, Sasnak jedan minutu, da, u da, da, u minutu, ako nisi tu kupiti da. neko drugi. Do ja. Tako da sam probao čuda, čuda sam probao. Je. I nekad nije sve samo u da je svaka boca košta 100 eura, nego jednostavno ne, ti, ti ljudi u... koji su iza tih brendova, to mi je nekak, nekak bilo ljudi ključno. Da. Da. To mi je bilo ključno, je. recimo, uh, samo ću reći za, na primjer, Legendario, gdje je čovjek, autohtoni čovjek sa Kube, ti njega slušaš kad on priča o tom rumu, to je ljubav života, razumiješ, to je, on živi to, on točno zna šta se tamo događa. To je, u biti zašto je, što je dobra isto veza između barmena i, barmena i krajnje reći proizvođača spirita, što što jedni i drugi žive to što rade, mm -hmm. onda, što si rekao, kad si ti povežeš sa tim, sa tim, sa tim pravim spiritom kad ti, kad ti to znaš. Evo ne znam, ovu bocu bija si ko čovjeka, bija smo sa familijom, vidio smo si sina u izmaljan sa, sa, cimentom od glave do pete, e to je onda to, je onda to kužeš. Vidija njegovu biljku, vidio njegov proces proizvodnje, vidio njegovu strast, evo. Da, da, to je da, da. zakon. To je, da, da, to, da, ta, ta, je, je Ta putovanja, Al opet je to edukacija. Edukacija, da, da, da. To I tek je... onda možeš shvatiti di, si ti zapravo. Da. Jer kad naučiš to sve što te zapravo zanima, a zanima te, ja ne vidim razloga da imam da staneš, a kamoli da postaneš ono... Ma ne, možeš samo rasti. To je, mm. ne znam, u svakoj toj školi imaš, imaš osnovu svega. Znači što si rekao, znači osnova vodka, gin, rum, tequila, posluživanje, tehnike, nam, osnovu svega imaš. Mm. Poslije samo na tebi kako ćeš ti produbljivati svoja znanja, kužiš. Tako je. Znači, ne možeš ostati na, na tome tekila je desila toga od agave i da. točka naš. Ideš, stari, pa ajde ovo, pa ajde položaj, pa da. ne znam, ja Ali zašto ne? Znači, ne. Ja ne znam. Bilo što, znači, mo, doslovno ideš, pro, i ovo je posao bez, bez granica, znači, tu, tu znanje je, ono, dos, doslovno je krko, nikako, znači, ti, ti misliš ne. da znaš sve i onda ja dođeš negdje vidiš da zapravo naš pojma, ali... Jel misliš ti da je tvoja generacija ili ovi mlađi od tebe da ono, lagano failaju mm. u tome ili da misliš da će nešto biti od toga? Čak, čak ima, ima jako, ima jako puno dobri, dobri momaka i taj community raste, što se tiče brma i svega i mislim da, da, moja generacija nije ovaj, nije ništa slabija, nije, ništa, nije ih ništa manje, jel ta korona nas koštala, ko to je ono, izbrisa se dvije godine svakog mogućeg napredka, napred, ali sad se, sa se javljaju stvari, sad se, sa pa, se, radi maksimalno. Ono. A recimo, e, ovi koji su mlađi od tebe, jel, ja svaki dan slušam kak je ravna snaga ono, A ideš badani, onda do i... za bar i, i kažeš mu, ne da, radi nešto, onda ozbilji se takve stvari, glumiš, no. kada si ozbiljan lik. <laughs> e, jako puno potencijala, jako puno dobrih dečaka i s, to će samo rasti kod nas. Uh -huh. I, I, sve, sve bolje svaćanje, ja ajmo reći, gostiju našeg, našeg, izražaja, našeg kužiš da gosti su počeli tražiti ono daj mi nešto slatko, daj mi nešto kiselo, više nije. I već su, već su postali, ja reći, i, znanci o koktelima kužiš, već svak zna što je negrone, već zna, svak uh -huh. znamo ja reći u osnovi što je old fashioned, što je ovo, što je ono. 90% gostiju koji su, koji su tako po baravima, što je, što je jako, jako dobro. to, to je pohvala. Tu, tu, samo treba se poklopiti ta vaga da, budu i, da bude i osoblje i gost da bude, reći, educiran. Što da. se, može, što se može odra, odra, odraditi kroz posao ako, ako prinese što gostu, ali. Da, ti nam to kažeš iz prve ruke. Da. Mislim, mi to ne vidimo svaki dan, nažalost. Ja vidim dosta ljudi koji prate neki mainstream, ono što su vidjeli. Prate negdje. mainstream i ono, Instagram, da. i to, naš. Mislim, ima na Instagramu top barmena koji ne, ti točno nislim. vidiš da, da ljudi razvaljuju, ne, ne, ali ne, ima každje. i ovih ono. željni ne, pažnje samo to ništa. Je to. to je, a, ah, toga imamo u svakom poslu, u svakoj niši toga ima. Dobro, šta je, jesu te već to pitao? Što? Gdje se vidiš za 10 godina? <laughs> za 10 godina, ne znam ako smo me pita prije ili poslije. Koji su ti, koji su ti daljni planove? A, opet, opet ono isto planova kao nema, ne imam planova. U biti, Trenutni plan je odraditi, odraditi lipo, od, odraditi esplanadu do lita. Složiti, složiti jednu zanimljivu kartu na čemu već, na čemu već cilo, cilo soblje esplanade radi. Uh, skoro sam ti bocu razbio. Dobro, nema štete. Uh, I... Onda idem loko odraditi, dodat ćemo isto složiti neku lipu kartu, nešto bit će zanimljive stvari. Radiću na, radiću na tome da da naći ono svoju ideju, svoju ideju način domaćeg i autohtona proizvoda prikažemo u pravom svjetlu. I onda ako Bog da odraditi neki, neki staž. Neki staž negdje. Vani? Tako je. Šta ima u Ne znam, ćemo Zatrila. još. Da. Znam ima nešto, vam reći, što, što, Obiom... bi ti, što bi ti, ali to ćemo vidjeti još. Malo to do... treba sve ostvariti. Malo to do ne... New Yorka je to. Ne znam, vidjet ćemo. Londona. Vidjet ćemo, da. ne znam ništa a šalješ mailove svima pa te... Da, da, da. A kako to funkcionira, inače to stažiranje? Ja bi doslovno... Ideš na pripremu, stari. A on ne neki to je to. Tako a misl, kako di. Koliko sam, koliko sam sku... čuja iz kužija, neko ti može pružiti smještaj, neko ti može pružiti nešto, a meni je idealno. Kojiš na odrađu sezone, ono, pripremit ćemo ono reći financijski i onda ideš. To je to. Opet daješ, znači ono, konstantno si, konstantno vrtiš. No. Da, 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 Znači, ne znam, odradiš sezonu, odeš na na rest bar, pokrivena škola je plaćena, a ne radiš negdje i moraš plaćati stanarinu, znaš, no. samo zavrtiš to. Zavrtiš paru za znanje. Ali vrhunska stvar je da se investira u sebe. Tako je, ništa drugo. To je to. Sviđa mi se, sviđa je. mi se način na koji razmišljaš. Drago mi je da sam nam to sve tako fino objasnio. Uh, ja ću ti se zahvaliti na, na dolasku, na podcast. Eto. Uh, proširi našu dobru riječ i... Šta, i hvala ti, ovaj, hvala te na rumu, hvala ti na gostoprimstvu. Hvala tebi. I na lijepim riječima, to je to. A, ostali, vidimo se. Uh, jo, skoro, vidimo smo neko, skoro smo rekli, čujemo se. Čujemo se. Like, share, subscribe, hvala svima što pratite. I to je to, zapratite Filipa na Instagramu da vidite njegove predivne kreacije. I svratite do Pokoloka. Pokolok. Pokoloko. je splanada, ako Uvijem. se ne vidimo upalita svjetla. <laughs> Živjeli, Pozdrav.